Javnost je već davnih dana upoznata s namjerama HNS-a i HSU-a o suradnji, a kontakti i razgovori vođeni su na raznim razinama obiju stranaka, no danas su iskazale svoju spremnost na važan iskorak. Ono što je posebnost današnje konferencije za tisak i ovoga što danas ovdje iznosimo je činjenica da su i u ovom formalnom smislu predsjedništva dvaju stranaka, dakle HNS-a i HSU-a, donijela odluku o zajedničkom nastupu na izborima, naravno nastavljajući i dalje razgovore o modalitetima, i to je svakako bitan korak dalje u suradnji ovih stranaka, a i značajan pomak na hrvatskoj političkoj sceni. Dvije snažne nacionalne stranke objavile su svoju spremnost na zajednički izlazak na izbore, a svoju su snagu testirale na nedavno održanim izborima za mjesne odbore u Rijeci. Naime, mi smo u Rijeci se profilirali kao treći politički blok nakon SDP-a i HDZ-a sa ukupno 31 vijećničkim mandatom, odnosno više od 17% od ukupnog broja vijećničkih mandata. Nakon ovog prvog konkretnog koraka, u HNS-u i HSU su otvoreni za širu suradnju. Ova odluka ni na takav način ne predstavlja prepreku, naprotiv, suradnji stranaka lijevog centra, široj koaliciji i zajedničkom nazivu nastupa na izborima, a siguran sam da će to biti i poticaj u tom smjeru.